Vi se sigurno sjećate slučaja djevojčice Nikol iz Nove Gradiške, 2,5 godine stare, koju je njezina mater ubila batinama. Ta je priča dobila nastavak, naime, iz Ministarstva socijalne skrbi su formirali jednu ekipu koja je došla istraživati i koja je napisala elaborat na ne znam koliko desetaka stranica. Prvi put se dogodilo u Hrvatskoj da netko stvarno, precizno odradio posao i utvrđeno je da je Novogradiški centar za socijalnu skrb teško zglajzao. Zašto? Zato što im se ne radi, zato što su nezainteresirani, zato što vole primat plaću i biti uhljebi, a kad treba nešto raditi, onda ne treba raditi. A sve to posljedica još od komunjarizma, a u ovoj hrvatskoj neokomunjarskoj džamahirici je to doseglo vrhunac. Ja ću vas podsjetiti na neke stvari. Dakle, riječ je o mladim ljudima koji ne rade, nemaju škole, otac je nasilnik i alkoholičar. Tukao je ženu, tukao je djecu, bio nekoliko puta u zatvoru i 3 mjeseca prije nego što će dobiti dijete koje je bilo u udomiteljskoj obitelji, je bio u Požegi u zatvoru, opet zbog nasilja. To dijete je u udomiteljskoj obitelji bilo zadovoljno, a ipak je vraćena sa tezom kako je bolje da je među roditeljima. Kojim roditeljima? Normalnim roditeljima ili alkoholičarima, nasilnicima i luđacima? Oprostite, to je naprosto činjenica da su to takve obitelji. Kome je uopće palo na pamet da vrati to dijete natrag? Rezultat je, jeli, dijete je počelo protestirati, niko se nije za nju brinuo, prestala je govoriti, baka je upozoravala da ima masnice, da je tuku i niko i dalje ništa nije poduzimao. Ja ću reći jednu stvar. Ja nisam morska džukela, ja ne poludim kad osjetim krv. Ali, za tako nešto netko mora odgovarati. Na koji način, ja to ne znam, zna Ministarstvo socijalne skrbi. Reći ću još jedno, biti socijalni radnik, jao si ga nam. Luđaci, ljudi koji stoljećima u obitelji imaju duševne tegobe, alkoholičari, narkomani, potpuno nezainteresirani za djecu koju prave, ono štancaju, bez ikakve odgovornosti. Bio je slučaj u Vinkovcima, došao je lik, pištoljem je ubio 2 socijalna radnika. U Ivanić-Gradu je razvalio, zamislite koji je to bijes i ludilo, da je razvalio onaj detektor metala jer su ga postavili tamo, jer donose noževe, donose lance, donose pištolje. Dakle, socijalnim radnicima nije lako, ali ti svoj posao moraš odraditi. Pričao sam, posjetit ću vas na taj slučaj u Puli, ona gotovo pa prostitutka, svaki muški je njoj bio dobar, jedino joj nije bilo bitno dijete. Jedno je ostavila baki, kad su je htjeli strpati u ludnicu jer je imala psihičkih tegoba, je pobjegla u Bosnu, tamo je napravila drugo dijete s nekim narkomanom, pa se vratila u Pulu i nitko ništa nije poduzeo, iako se znalo da je u Puli. Jer ona se zapalila za nekog Makedonca kojeg je upoznala preko Fejsa i ona će u Makedoniju. I šta je napravila? Nagovorila je neku klinkicu koja je bila u onom domu pulskom poznatom za problematičnu djecu i one su jastukom udavile dijete od isto tako neke 2,5-3 godine i bacile u more jer je ona htjela ići u Makedoniju. Dakle, dame i gospodo, za tako nešto se odgovara. U Pulskom centru za socijalnu skrb i danas rade isti ti uhljebi koji su kažnjeni opomenom pred otkaz. Umjesto da su socijalni centar zatvorili, na mjesec dana doveli novog šefa, doveli nove radnike, jer radnika ima, nezaposlenih je na tisuće, na burzama, oni su, jel te, oprostili grijeh. E ja vas pitam, javno, koliko vrijedi život bilo kojeg čovjeka, pogotovo nevinog djeteta od 2,5 godine? Šta, dijete treba ubiti batinama, dijete treba jastukom zadaviti, jer smeta. Dame i gospodo, vi iz Nove Gradiške, nadam se da ćete odgovarati ne zato što sam osvetoljubiv i bolestan, nego zato što ste to zaslužili.